Pozdrav svima i drago nam je da se ponovo vidimo. U komentaru nam napišite odakle nas pratite i gledate, i kako ste zadovoljni sa dosadašnjim sadržajem na kanalu. U ovom videu objasnit ćemo 5 najčešćih grešaka kod uzgoja krastavaca i, što je najvažnije, kako ih izbjeći da biljke budu zdrave, rodne i bez gorčine u plodovima. Često čujemo, krastavci cvjetaju, ali nema plodova. Ili ih ima, ali su lošeg ukusa. Ostani do kraja videa, jer danas pričamo o 5 najčešćih grešaka u uzgoju krastavaca. Krastavac je jedna od najpopularnijih povrtnih kultura, ali i jedna od onih koje najbrže pokažu greške u uzgoju. Prva greška je pogrešan izbor mjesta i premalo sunca. Krastavci su toploljubive biljke. Ako se sade u polusjenu ili na mjesto izloženo hladnom vjetru, biljke slabo rastu, cvjetovi otpadaju, a plodovi su sitni ili deformisani. Kako sve to izbjeći? Birajte mjesto sa minimumom 6 do 8 sati direktnog sunca dnevno, zaštitite biljke krastavaca od vjetra, u plasteniku redovno provjetravajte, ali bez propuha. Savjet: ako imaš izbor između jutarnjeg i popodnevnog sunca, krastavac voli jutarnje sunce jer se brže na njemu suši rosa i smanjuje se rizik od bolesti. Druga greška je nepravilno zalijevanje. U čemu je problem? Najčešća greška je neredovno zalijevanje, zatim zalijevanje hladnom vodom, te polijevanje vode po listovima krastavca. Posljedice su sljedeće: gorki plodovi, pucanje krastavaca, trulež korijena, te stres biljke. Kako sve to izbjeći? Zalijevajte redovno i obilno, ali ne često pomalo, koristite mlaku, odstajalu vodu, zalijevajte u korijen, ne po listovima. Najbolje vrijeme za zalijevanje je rano ujutro ili predvečer. Zlatno pravilo: tlo treba biti stalno vlažno, ali nikad blatnjavo. Treća greška je loša ili nepripremljena zemlja. U čemu je problem? Krastavac ima plitak korijen i jako zavisi od kvaliteta zemljišta. Loša zemlja znači slab rast, listove koji su žuti, kao i mali broj plodova. Kako sve to izbjeći? Zemlja treba biti rastresita, bogata humusom, te dobro drenirana. Prije sadnje krastavca dodajte zreli stajnjak ili kompost, kao i malo pijeska ako je zemlja teška. Idealna pH vrijednost zemljišta za sadnju krastavca je 6,0 do 6,8. Savjet: ako krastavac stoji u mjestu, problem je gotovo uvijek u zemlji. Četvrta greška je pogrešna ishrana biljaka krastavca. U čemu je problem? Vrtlari, a naročito vrtlari početnici, često ne đubre uopšte ili pretjeraju s azotom.
Previše azota znači puno listova, ali malo plodova. Kako sve to izbjeći? U fazi rasta dodajte umjereno azot, a u fazi cvjetanja i plodonošenja dodajte više kalija i fosfora. Prirodna rješenja su đubrivo od koprive, za rast biljke i lisne mase, kao i đubrivo od gaveza, za cvjetove i plodove. Znak nedostatka hranjiva su svijetli listovi, koji znače nedostatak azota, a slab rod pokazuje nedostatak kalija. Peta greška je nepravovremena berba i loša njega biljke. U čemu je problem? Problem je u tome, ako se krastavci ne beru redovno, te ostave da prerastu. Biljka tada misli da je završila s rađanjem i prestaje da cvijeta. Kako sve to izbjeći? Berite krastavce svakih 1 do 2 dana, ne dozvolite im da prerastu, redovito uklanjajte stare listove i bolesne dijelove biljke. Zlatni savjet je, što više bereš, biljka više rađa. Ako izbjegneš ovih 5 grešaka, krastavci će ti uzvratiti obilnim i zdravim rodom. Sunce, voda, dobra zemlja, pravilna ishrana i redovna berba, to je cijela tajna uspjeha. Napišite u komentarima odakle nas pratite i gledate i koja greška se kod vas najčešće dešava. Toliko za ovaj put. Ako vam je video bio koristan, ostavite like i zapratite kanal za još savjeta iz bašte i zdravom uzgoju povrća. Ostajte zdravo!